Stambeno pitanje, plaća i rast cijena su dobili najviša glasova prema anketama o vrućim društvenim pitanjima uoči početka zasjedanja Svekineskog narodnog kongresa i zasjedanja Svekineskog narodnog političkog savjetodavnog vijeća. Brojne kineske web stranice su nedavno održale zajedničke ankete povodom održavanja dva zasjedanja. Do srijede je glasovalo oko 1 milijun osoba. Prema rezultatima na prvih 5 mjesta se nalazi stambeno pitanje, plaće, stabilnost cijena, borba protiv korupcije i pravičnost u zapošljavanju. Uporedo s rezultatima i 2009. i 2010. ista su pitanja ostala u centru pozornosti. A nove vruće teme za 2011. su ubrzanje izgradnje socijalnih stanova, stabilnost cijena i zaustavljanje inflacije, kao i promocija pravičnosti tijekom zapošljavanja. Prema podacima, Kina će obaviti 20 misija lansiranja ove godine, što je za 5 lansiranja više u odnosu na prethodnu godinu. Prošle godine je Kina lansirala 20 satelita različitih vrsta, a ove godine će ih biti sve više. Kina će u drugoj polovici godine lansirati prvu sondu Tiangong 1 i svemirsku letjelicu Shenzhou 8 i završiti prvi test automatskog spajanja. U studenom će se prvi kineski mjerni instrument Yinghuo 1 lansirati u svemir u ruskoj raketi.